Sam Miroslava Hadži Husenović Valašek, a vi slušate emisiju Iz narodne baštine Slavonije, Baranje i Srijema Uredništva narodne glazbe Hrvatskog radija. Danas govorimo o baladama u šetanim kolima Slavonije. Projekt Šetana kola u Slavoniji od 2009. godine nalazi se na listi zaštićene nematerijalne baštine Ministarstva kulture Hrvatske, koje već treću godinu pomaže terenska istraživanja u okolici Nove Gradiške, Brodske Posavine i u Požeštini. Kolo vode, Posavke, djevojke, kolo vode, u kolu pjevaju. Termin šetana kola izabran je kao zajednički naziv za folklorni ples uz pjevanje bez instrumentalne pratnje, koji se na terenu javlja pod različitim imenima, kao krivo kolo, okretanje, kolo uz pjevanje, leteće kolo, brzo kolo. Šetano kolo je sinkretička cjelina triju sastavnica, teksta, napjeva i kretanja. Najbogatiji i najbrojeniji su pripovjedni tekstovi tipa balade i romance. Najjednostavniji je način kretanja, različita šetnja po kojoj su ova kola i dobila ime. Prva daje svoje oči vrane, oči vrane, kose brenovane. Kako smo za radio najviše snimali kulturno-umjetnička društva, pokazalo se da oni izvode samo mali dio teksta, 2 do 3 pjevana stiha, toliko koliko im treba za nastupe na smotrama. Na moje pitanje o cjelokupnom sadržaju teksta, odgovor je uvijek bio da ga oni ne znaju, jer ga na smotrama, nastupima ne trebaju. A nastavak znaju samo stare bake koje su prije 50 godina izvodile ova kola spontano u svojim sredinama. Bakana, vi ste najstarija među ovim pjevačicama i kazivačicama u Srednjem Lipovcu. Vi se sigurno sjećate kada ste vi na koji način izvodili šetana kola, kad ste bili mladi. To je bilo davno, kad sam imala možda 12-14 godina. Bilo je u Lipovcu 60 cura. Jedno je kolo bilo veliko, drugo malo, treće još manje. A sve pisme znam, svake se nedilje išlo u kolo. Od 2 sata do noći već nismo znali šta ćemo pjevati. Samo na godovine, na Božić, na Uskrs, bile su tambure. Od kog ste vi naučili te pjesme? U kolu. Bilo lice, iz nje dara srce. Druga daje svoje. Gospodine Segetlija, zahvaljujući vama i vašem istraživanju, kulturno-umjetničko društvo Luka Ilić Oreočanin ima izvorni lokalni program. Kad ste vi počeli to skupljati, tko su vam bili kazivači i kako ste bilježili tu građu? Pa još davne, 1972. kao student, pokrenuo sam jedan postupak da bi se sačuvala građa koja je obitavala na ovim područjima, recimo sad kad bi rekao bivše Orjevačke župe. Inspiracija mi je bila očeva majka koja je živjela s nama u kući, tako da sam prve početke skupljanja imao u kući. Nešto sam od majke svoje saznao, a nešto od oca koji je inače bio svirač. Mi ovdje u društvu, otkako sam ja ovdje od 2003. godine, tu građu koju nam je Branko donio, normalno uz tamburaše smo morali prvo naučiti melodiju, on nam je tekst dao, naučili smo tekstove, međutim, melodija je uvijek bila upitna jer nije bilo uvijek notnog zapisa, međutim, kako je Branko zapisivao to na kazetofon, onda smo mi znali pustiti tu glazbu pa je on znao otpjevati i onda smo svi zajedno to učili pjevati. Kad idemo negdje na nastupe, kad pravimo nekakve koreografije koje ipak nekad moramo napraviti, prilagoditi znači taj program za scenu, onda moramo skraćivati. Ali onda nekakvu logiku tražim u tome da ipak taj tekst ima poruku. Zelena riva,
Baka Marija, da li vi se sjećate kad ste posljednji puta izvodili šetano kolo? Pa 60. godina su kola još igrala, posle više ne. Gdje? Mladi onda kreću za, u domove i u, po noći u kolo. A mi nismo išli po noći u kolo. Nego po danu. Do zdrave Marije, dalje nema kola. Zvoni zvono na zdravu Mariju, svaka cura u svoju avliju. Čuvala ih Anica divojka. Kad Jani žeđa dodijala, baci prelu pod zelenu jelu, a vreteno u travu zelenu. Kako se kod vas kaže počimatelj, onaj koji počima? Pridnjak. Pridnjak. Da. Koji su bili pridnjaci tamo prije 50 godina? Joj, ne bi ja mogla nabrojati. Ja sam bila pridnjak, a ima i puno. A? Puno ima. Da li ste vi onda počimali pjesmu, a da. Drugi su nastavili? Da. Ajde ja u prvi malo... red pjevam, a drugi pjeva isto moju. Moj isto, ponavlja. Da li je vas neko polagao? Je, kako ne. Ko je polagao s vama? Pa polagači. Koliko ima kraj mene, koliko mogu dokušiti. Da li ste vi određivali koju ćete pjesmu ne. Pjevati? Nego? Ne, koja mi pade na pamet. Uh-huh. A znali ste ih koliko? Pa joj, preko stotinu. Pa još ima. Posegnula sam za bogatom rukopisnom ostavštinom slavonskih melografa iz 50. godina prošlog stoljeća u Institutu za etnologiju i folkloristiku u Zagrebu. Pronašla sam veliku količinu zapisa pripovjednih tekstova i napjeva u notnim zbirkama Luke Lukića iz okolice Slavonskog Broda i Vladimira Stahuljaka iz okolice Nove Gradiške s preko 500 laganih i brzih kola s opisom izvedbe. Tvrtko, reci, da li je riječ balada došla od riječi balar, što znači plesati? I da li se samo uz baladu pleše ili uz neke druge usmeno-književne oblike? Pretpostavke jesu zapravo i starije folkloristike da doista balade dolaze od pjesama koje su se u kolu izvodile prvenstveno i da je zapravo njihova karakteristika to da im uz tekst i melodiju ritam koraka određuje dramatičnost i uopće dramsko zbivanje cijeloga kola. Tako da to nešto što je tipično za balade se ne može naći ni u epici, ni u lirici, ali vjerojatno je upravo povezano sa kolima. Vrlo vjerojatno je da je i krenulo od starih Grka, jer nije slučajno da se kolo zove horos prema grčkom. Etnokoreologija kao struka dolazi od toga imena, pa je onda vrlo vjerojatno tako nešto postojalo i ranije. Naravno, balade su se na to nasložile s vremenom. Šetana kola su kod nas dobro očuvana i to posebno u zapadnoj Slavoniji, iako imamo primjera i u Primorju i zapravo u drugim dijelovima Hrvatske. Tako sam na sjećanje na kola naišao i na Krku i postoje toga u Primorju. Mi nismo zadnji koji smo to očuvali, iako doista toga kod nas ima puno više. Kolo malo igra polagano. Malo veće, bolje se okreće. Titrala se lipa mara dvima, trima jabukama, a četirma narančama. Kad se mara natitrala, onda je legla pa zaspala. Kad se prenu lijepa mara, oj djevojko dušo moja. Kad se prenu lijepa mara, oj djevojko dušo moja. Pod glavom joj ogledalo, dušo moja, pod glavom joj ogledalo, djevojko.
djevojko, dušo moja. Kakva je bila komunikacija između tih ljudi kad nije bilo ni pismenosti ni ništa? Kako su se te teme prenosile do naših brda, dolina i tako dalje? Te teme su se prenosile usmenim putem, kao što se usmena književnost i prenosi. Posebno su ti utjecaji prisutni u zemljama koje su i geografski bliske, pa se za hrvatsku baladu onda vrlo lako, znači kada je riječ o hrvatskim baladama, lako se uočavaju sličnosti sa španjolskim romancama ili talijanskim baladama, dok engleske i škotske balade svoje varijante imaju, brojne varijante upravo u skandinavskim zemljama. Nemam roda rođenoga, oj djevojko, dušo moja. Nemam roda rođenoga, oj djevojko, dušo moja. Postoji sličnosti između evropskih i hrvatskih balada. Tako su uočeni neki međunarodni baladni tipovi, odnosno motivi koji su prisutni i u evropskom kontekstu, a tako i u hrvatskom. Neki od tih međunarodnih tipova su, na primjer, priče o nesretnoj ljubavi dvoje mladih ili teme preljuba, zatim teme incesta. Uz to tu je vrlo čest i motiv međunarodno prepoznat, znači i motiv bratoubojstva, zatim zle svekrve koja onemogućava da se ostvari ljubav između mladog bračnog para. Ali sve te pjesme pjevaju u različitim životnim događajima. Koji su bili onako najprivlačniji? Da li ljubav, da li mržnja? Pa ljubav, većinom ljubava, dobro, u ljubavi se i umiralo i svašta. Od ljubavi se i umiralo. I te pjesme su vama bile najdraže? Da. Odnila sam braca i dragoga. Štob divojko za kojega dala. Ja se sjećam kao dijete kad se igralo da je žena plakalo iza kola, kad se pričalo kako ide u vojsku, pa ovaj u vojsci izgubi glavu pa se ne vrati, pa ima pjesma da je u kolu pucano iz ljubomore na dečka koji je volio curu i ovaj volio i tako. Bilo je ti jako, jako i žalosni pjesama, budu najprije radosne, onda nakraju ispadnu žalosne. Ali to se sve volo slušati. A dragoga od stola do peći. Svuda prošla, a braca ne našla. Selom prođoh, pa dragoga nađoh. Ako je pjesma dugačka, 50-60 puta se izvodi, je li to dosadno za vas? Nama nije bilo dosadno, sad je mladima dosadno. Nama nije bilo dosadno. Čula sam u jednom mjestu su rekli što duže to bolje, je li to istina? Da. Je li to istina? Što dulja pisma to je bolja. Sapunice odgovaraju upravo tom baladnom obliku i načinu baladnog pjevanja gdje imamo tragične ljubavi, tragične svršetke. Vrlo je popularna u glazbi, u popularnoj glazbi gdje i jednako i strani i domaći autori, glazbenici posežu upravo za takvim načinom pjevanja. Tako se uz terenska istraživanja i zvučnog dokumentiranja tekstova i napjeva rodila ideja o jednoj smotri šetanih kola, kako bi se balade spasile i izvedbom i videosnimkom. Bila sam svjesna da takve smotre nema u Hrvatskoj, pa će to za našu folklornu scenu biti novost. Žarko sam željela čuti komentare mojih kolega i suradnika, ali zbog zauzetosti nikako ih nisam mogla sakupiti. Pala mi je na pamet spasonosna ideja. Kako su svi u mojoj obitelji, a i kolege na radiju, bili oduševljeni mojom pitom krumpiračom, pozvala sam u svoj stan nekolicinu kolega na sastanak, raspravu, druženje i krumpiraču. I to je uspjelo.
Krajem mjeseca veljače 2009. godine u Skrumpiraču je pala odluka da se osnuje smotra šetanih kola. Za Krumpiraču koja se zove šetana kola. A ove godine u Buk idemo. Ove godine u Buk, da, ali je to već sada četvrta po redu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 pjesma. Dragi naši prijatelji slavonske folklorne baštine, evo nas ponovo na našoj radionici, odnosno smotri šetanih kola, to je sad četvrta smotra koju održavamo na ovom području. Ovaj godine je područje Požeštine, prema tome zato i održavamo smotru u Buku, gdje su uključeni najbolji, najinteresantniji kudovi kulturno-umjetničkog društva iz ovog područja. Na smotri je nastupilo 6 kulturno-umjetničkih društava. Šijaci iz Biškupaca, Slavonija iz Jakšića, Tkanica iz Alilovaca, Zagrađa iz Zagrađa, Orljava iz Pleternice i Svilenka iz Buka. Ovom smotrom završen je ciklus istraživanja i prezentacije šetanih kola u Slavoniji u svrhu dokumentiranja pjevanih pripovjednih tekstova tipa balada. Uspješnom organizacijom Hrvatskog radija i Ministarstva kulture, balade, kao ugroženo nematerijalno dobro, spašene su od nestajanja. Snimljena građa od preko 250 audio i 50-ak video snimki temelj je zbirci tekstova i notnih zapisa šetanih kola iz Slavonije koja je u pripremi. Istraživanjima je dokazano da je do 21. stoljeća najviše balada sačuvano, to je zapamćeno, u zapadnoj i središnjoj Slavoniji i to zahvaljujući načinu izvedbe u šetanim kolima. Saznanja o cjelokupnim tekstovima dobila sam od moje prijateljice i suradnice Vesne Kolić-Klikić, kustosice Gradskog muzeja u Novoj Gradiški. Od nje sam dobila kopiju njenih zapisa u bilježnicama iz 80. godina 20. stoljeća sa brojnim vrijednim baladama i romanci koje je sakupila na terenu. Među njima je šetano kolo Karakača koje se za Vinkovo izvodilo u Cerniku. U Cerniku je bio običaj do Drugog svjetskog rata i neposredno nakon Drugog svjetskog rata u nekoliko godina, možda prvo desetljeće, da se na Svetog Vinka, Karakače i ta kola vode po okolnim brežuljcima i da se poslije tamo u večernjim satima, najčešće oko 9 sati kada se ljudi vraćaju u selo, Karakače vode ravno u Cernik i završavaju u središtu sa jednom velikom karakačom koja se vodi do kasta onako kako Cernići ne kažu dok ne popadaju. Vesna, u kojim si mjestima još skupljala te balade i pjevane tekstove? Dakle, cijela župa Cernik, cijeli prostor u Posavini, Kapelački kraj i skupila se jedna pozamašan broj starih napjeva, starih pjesama vezanih i uz kolo Karakača.
Otvorenim kolom danas završavaju smotre šetanih kola i smotre folklora. U njih se uključuju svi sudionici kao i gledatelji. Slika zajedništva i snage za pamćenje. Krajem veljače 2010. godine uputila sam se u Srednji Lipovac kako bi snimila pjesnikinje, a našla sam šetana kola s meni nepoznatim pripovjednim tekstovima i napjevima, uz napomenu da one znaju još o puno toga više. U rujnu ponovo sam došla u Srednji Lipovac jer sam obaviještena da su pripremile još šetani kola. Iznenađenje je bilo potpuno. Tada mi je Ana Brkić rekla: evo ti zbirke. Kako si to uspjela? Pa ovako, u tih 5 mjeseci, svaki mjesec sam dolazila i po 5 dana, recimo, tijekom tjedna, svaki dan odlazila u Lipovac, vraćala se na večer, rezi na spavanje, i tako je to nastalo u tom jednom kratkom vremenu intenzivnog rada ove pjesme. Već sam onda pronašla i kazivačice, ali to su 3 kazivačice bile, dakle, koje su zaista znale jako puno pjesama. I kad je sakupljen tekst, onda se pokazalo da ja zapravo nemam dovoljno znanja ni za pisanje tih tekstova, nego mi je trebala pomoć, a ta je pomoć meni desno ovdje. Svaku večer kad sam se vratila iz Lipovca, korigirala sve ono što sam ja napisala rukom u bilježnicu. E onda je smo nadopunjavale se s time što nisu pjesme bile sve napisane do kraja, znate, ili je izostao možda jedan red od te pjesme, pa smo to tako nadopunjavale i ja sam njoj govorila koja je za brzo, koja je za lagano kolo. I tako smo mi znale sjediti do 1 sat noći i to pisati i ponekad i zapjeva da ja njoj pokažem kako to ide. Malo pričajte šta ste doživljavali za ovih 4-5 mjeseci oko šetanja kola. Eto. Probudim se u noći kad se sitim koje pjesme, pa idem malo zapisat, do ujutri ću zaboraviti, znate kako je, jel? Pa onda zapalim svjetlo, pa moj misle šta ta baka radi, šta sviti, a ja svitim, ne mogu drugčije, zapišem pjesmu tako da znadem, da ne zaboravim. I napišem si samo ovaj naglasak koji sam čula da se sitim. Jer ja sad pjesmu, samo mi kažite naglasak koja je pjesma treba, ja ću vam dalje izgovoriti, ali ne mogu se sjetiti svakog naglaska, jel? Tako onda si zapišem što onda me onda se popunjava kasnije. Da. Danas se sjetila morem pliva risa riba, onda zna, sjeti se kako je na koncu jetrva zeznula svoju jetrvu. I tako je to bilo. Onda bude početak, sredina, kraj i onda se kroz jedno vrijeme opet to sastavi, jel tako, kumo? Onda ste vi počeli učiti djecu. Kako to da ste vi počeli učiti djecu? Jel oni ništa nisu znali normalno? Pa nisu znali, ali ja sam i Anka surađivala i ona me tako molila da to idemo u školu, u domu smo dolazili i učili se u domu. Kad god sam ovdje dolazila, onda su svi rekli: e, Anka nam je najviše tih tekstova izgovorila. Koliko ste vi tih tekstova njima dali? Pa dala sam puno pjesama, napisala sam puno pjesama, ima 60 napisano. Učila sam je u domu, dolazili smo svake nedjelje, učili su, nisu dica znala ni korake napraviti, kako se kolo igra šetano. Pivali smo svi zajedno i ja sam počimala, dici pokazivala ariju kako ide. Niko nije znao arije od dice, znali smo mi stariji, ali... Boraj vama, moje druge, mile, mi se nismo davno sakupile, pa ja ne znam di je koja bila, di je bila i šta je radila. Lice Ivo, na vojsku otprema, lice Ivo, lice Ivo, na vojsku otprema, lice Ivo. Na temelju sadržajnih sastavnica šetanih kola, teksta, napjeva i kretanja, izradila sam prijedlog za primjenu šetanih kola u fizičkoj i psihičkoj rekreaciji ljudi treće životne dobi. Nakon savjetovanja sa stručnjacima za tu populaciju, pokrenula sam radionice u domovima umirovljenika.
samo svoju, samo svoju, staru milu majku, samo svoju. Ako li ju i obere, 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 sam da tebe ne odvede, sam da tebe ne odvede, sam da te Da li se u kolu izvode možda te balade danas? Da li u kakvim kulturno-umjetničkim društvima ili u nekim drugim prilikama? Da, u kulturno-umjetničkim društvima izvode. Posebno je ovdje važno spomenuti Davor. U Davoru se, za razliku od drugih mjesta, u njihovom božićnom kolu, koje se održava i danas nakon božićne mise, nakon badnje mise, pjevaju te pjesme. Da li je na ovom području, znači, Davorsko božićno kolo jedino živo kolo? Prema mojim sad dosadašnjim saznanjima, Davorsko kolo je doista posljednje za sada živuće kolo takvog karaktera na ovom prostoru, izuzev opet starih koji znaju u svatovima zavest karakaču, odnosno duku. To je duga tradicija u selu Davor da se u božićno vrijeme, znači od ponoćke pa sve do završnog sveta Tri kralja, poslije velike svečane mise igra božićno kolo, odnosno šetano pjevano kolo, pa bude nekada možda i do 200 ljudi, 150-200 ljudi, žena više, muškaraca nešto malo manje, ali sve se starosne dobe uključuju. Najstarije ljude koje smo pitali, oni su uvijek rekli da oni pamte, igralo se kolo. Znači da tradicija je jako duga i evo, hvala Bogu da se to zadržalo i da to živo u Davoru, da se to i dan danas još pleše. Zelenoga, svaka cvita zelenoga, svaka cvita zelenoga, svaka cvita zelenoga. Iza uva djevojačka, iza uva djevojačka, iza uva. Dragi naši slušatelji, u današnjoj emisiji iz Narodne baštine Slavonije, Baranje i Srijema govorili smo o šetanim kolima u Slavoniji. Srdačno vas pozdravljaju autorice emisije Miroslava Hadži Husenović-Valašek, spikeri Rosanda Tometić i Ivan Kojundžić i tonski snimatelj Jurica Novosel. Skoči kolo da skočimo, skoči kolo da skočimo, da vidimo koli more, da vidimo koli. A autori radio-televizijske emisije su Ivo Kuzmanić i Aleksej Pavlovski. Proizvodnja Hrvatska radio-televizija 2013. godine. Koli more, koli more, koli more, koli more. Večeras na prvom u romantičnoj komediji Larry Crown.